Mi è stato robot come si. Blasti Povon! Shoot him! Luka, te ulični čarodnjak kojeg sam proučavao na monitoru, danas će nastupiti, tamo na kraju ulice! Čarobnjak? Wow, radili rođendanske zabave? Znaš što, Ela, nećeš tako govoriti kad vidiš što taj čovjek može učiniti. Hajde, Kiz. Ideš tako! Vjeruj mi, Ela, taj čovjek čini čuda. Dobrodošli, vjernici, i vi, nevjernici, također. A sada, znate pravila, smiješite se, plješćite, divite se svemu što vam se sviđa, ali molim vas... Molim vas, isključite svoje mobitele. Jako dobar trik. Mogu li nekome ponuditi prvo mjesto u publici? O, ne! Izgleda da sam zakasnio. Bravo! Pa, bojim se da su to sva čuda koja sam imao za danas. Čekajte, skoro sam zaboravio. Moj telefon! Kako je? Komata! Bravo! Super! Što sam ti rekao? Čuda! Sve što je Mirakulo učinio može se objasniti. To su samo trikovi. Nema šanse, Ela. Gizmo i ja smo vidjeli mnoge čarobne trikovi. Nitko ne može lažirati ono što je učinio. Barem ne na otvorenom. Luka je u pravu. Pa ja sam stručnjak. Sitni trikovi su moj omiljeni hobi. Super knjiga! Moram naučiti trik da zaustavim ova putovanja! Vodim vas da vidite pravog čudotvorca. Wow! Što se ovdje događa? Moji senzori pokazuju da smo u gradu Kafarnaumu na početku prvog stoljeća. Hajde, idemo provjeriti. Što? Što je rekao? To je čudo. Hej, mi smo novi u gradu. Zašto su svi tako uzbuđeni? Isus Nazarećanin je u toj kući. Neki misle da je prorok, drugi kažu da može raditi čuda. Čuda, ha? Ovo izgleda kao tvoje područje, Luka. Maknite se. Mjesta. Maknite se. Ti, kuda nosiš tog čovjeka? Vodimo ga Isusu koji čini čuda. Moram to vidjeti. Hajdemo, ovuda. Koji od njih je Isus? Napravite mjesta, prolazimo. Brže, makni se.
Dobri se, sinko. Oprošteni su ti tvoji grijesi. Što ovo znači? Je li lakše uzetome reći grijesi su ti oprošteni ili ustani i hodaj? Ali neka znate da sin čovječi ima vlast na zemlji opraštati grijehe. Zapovjedam ti, ustani, uzmi postelju svoju i hajde kući svojoj. Očito radi za ovog Isusa iz Nazareta. To je obična prevara, poput uličnog mađioničara koji gradi svoj imidž. Nisam siguran da je... Upravo je tako to napravio. A vi ste prevareni. Taj čovjek nikada nije bio nepokretan. Ne, uvijek je bio takav. Kakve to uopće ima veze s vama? To je, kako da kažem, osobno. Sve ovo dokazuje moju teoriju, Ela. Ako Isus može napraviti čudo, može i mirakulo. Ne, radi se o nečem drugom. Mirakulo je scenski mađioničar. A Isus je? Ne znam, nešto više. Pa predlažem da ga slijedimo i otkrijemo što je to nešto. Tvoje moći možda dolaze s neba, ali zemlja je moje područje. Vidi, u pravu si, sve je više ljudi koji slijede Isusa. Izađe sijač da sije sjeme. Dok je sijao, neko sjeme pade kraj puta. Pogazi se, te ga pozoboše ptice nebeske. Neko pade na kamen, izniknu i sasuši se, jer nije imalo vlage. Neko pade među trnje, te ga uši trnje rastući skupa s njim. Neko padne na dobru zemlju, izniknu i rodi stostruk rod. Tko ima uši, neka čuje i razumije. Ja slušam, ali ne razumijem. Učitelju, djeca bi razgovarala s tobom. Dođite, imate mjesta pored vatre. Sjednite s nama. Odlična logorska vatra! Je li netko donio spužvaste bombone? A što su to spužvasti bomboni? Nije bitno. Isuse, znaš, sve te stvari koje si spominjao, ne znam, možda si trebao napraviti, mislim, još jedno čudo. Takva stvar će doista potaknuti ljude da te slijede. Čuda su samo znaci, Luka. Čekaj, daću vam nešto jesti. Vjerojatno ste gladni, poslije ćemo razgovarati. Na što on to misli, Petre? Čuda su znak da Isus ima moć nad vidljivim i nevidljivim. Što je to nevidljivo? Idemo brodovima u Gerarski kraj.
Hajde, Luka. Diži jedra. Govori vam vaš kapetan. Upamtite, ostanite sjediti cijelo vrijeme. Ruke neka su u čamcu, a u slučaju nužde koristite vaša lutajuća pomagala. Joj, uzbilji se, Gizmo. Dobro. Koji peh. Sprema se oluja. Ali, takav je život u svijetu, zar ne? Nikad ne znaš kad će se struja okrenuti protiv tebe. Oluja se brzo približava. Ej, pazi tamo! Gubimo kontrolu nad šancem novim valovima. Jačemo! Najviše od svega volim malo panike i kaosa. To pokazuje ljudima koliko je postao proklet njihov mali dragoceni svijet. Gospodaru, potonut ćemo! Bojim se! Zašto se plašite, vi malovjerni? Ja te zaustavljam! Umiri se. Pogledaj. A, pogledaj. Wow. Je li Isus upravo zaustavio tu oluju? Nevjerojatno! Prije bih rekla čudesno! Ma, ne vjerujem da bi Mirakulo mogao učiniti tako nešto. Znaš, Giz, ja počinjem misliti isto. Petre, mogu li ti nešto pitati? To je bilo, ne znam, doista nevjerojatno. Ne vjeruješ vlastitim očima? Ne, vidio sam to što sam vidio. Ne mogu objasniti, ali sam vidio. Isto kao što još uvijek ne mogu skroz razumjeti sve što Isus govori. Znam kako se osjećaš. Ja sam obični ribar. I kada sam počeo slijediti Isusa... Luka, pogledaj ovdje. Vidiš li uže na sidru kako tone u vodu? Da. Čini se kao da se savija u tom smjeru, zar ne? Naravno. Ali zapravo je na ovoj strani. Konopac se čini savijen, ali nije. To je varka koju proizvode svjetlo i voda. Kao ribar... Vidim ovu varku svakog dana i poznajem je kao iluziju. I kada nam oči govore jedno, istina je zapravo nešto drugo? Najteži dio je naučiti kako prepoznati što je stvarno, a što nije. Ono što Isus čini, ono što On je, to je sve vrlo stvarno.
jer njegove riječi i čuda dolaze od Boga. Hej, dečki, što je to tamo? Grobovi. Tamo sahranjuju mrtve. Misliš li da ima duhova? Ne postoje duhovi, dragi moj Gizmo. Pa, tko onda radi te zvukove? Učitelju, moramo nekako pronaći način da zaobiđemo te svinje. Takva bića su nečista i opasna. Ne. Ima nešto drugo. Pazi se, sine Božji. Na ovom mjestu grešnici slušaju moj glas. A sada kreni! Oj, oj! Što je ovom čovjeku? Što hoćeš od mene, Isuse? Sine najuzvišenijeg Boga! Molim te, ne muči me! Izađi iz njega, zli duša. Kako se zoveš? Ime mi je Legija. Jer nas je mnogo u ovom čovjeku. Ne šalji nas daleko. Pošalji nas u onom krdu svinja. Dozvoli nam da uđemo u njih. Idite. Dozvoli mi da pođem s tobom, gospodine. Ne. Idi k svojoj obitelji i reci im sve što ti je gospodin učinio i koliko je milostiv bio. Isuse, ti i ja nismo završili. Nipošto nismo završili. Nevjerojatno, Isus je upravo, mislim, shvaćate li što smo upravo vidjeli? Isus ima moć nad ljudima, prirodom, pa čak i nad ovim stvarima koje su nevidljive. Luka, idi i reci drugima što si vidio i čuo. Ja ću uvijek biti s tobom. Što ti je Isus rekao? Znaš, mislim da je to prva stvar koju doista razumijem. Hej, vraćamo se doma! I
idemo! Ajmo, moram nešto provjeriti. Vidiš li uže na sidru kako tone u vodu? Čini se kao da se savija u tom smjeru. Konopac se čini savijen, ali nije. To je varka koju proizvode svjetlo i voda. Što je to, Luka? Ma, zamisli ti ovo. Kako ti je to uspjelo? Pa ti lebdiš! To je čudo! Ne, nije. Gizmo, treba mi skener za detekciju metala s vibrirajućim toplinskim oblogom. Luka, stojiš na žici! U pravu si, Ela. To je bio samo trik. Dobar trik, ali zasigurno nije čudo. Hej, što to radite? Ne dirajte moje stvari! Samo malo. Vi ste već bili tu. Da, bili smo. Pa, došli ste vidjeti još jedno čudo? Gledaj, bez uvrede, ali to što ti radiš nisu čuda. Kako možeš biti siguran? Jer smo vidjeli pravu stvar. Ma da, pa tko je moj suparnik? Tko je bolji od mene? Bog je jedini pravi čudotvorac. Ja ću za...